je li normalno da imate svolen, gležanj tijekom trudnoće? Mnoge trudnice doživljavaju edem, stanje koje se događa kada tijelesna tkiva zadrže više tekućine nego inače. Stoga je određena količina oteklina gležnja uobičajena tijekom trudnoće. Trudnice mogu poduzeti nekoliko koraka kako bi smanjile oticanje gležnja, koje se razlikuju od prehrane i promjene ormara do održavanja aktivnih i povišenih gležnjeva. Kad žena tijekom trudnoće iskusi samo jedan natečen gležanj, trebala bi posjetiti svog liječnika. Prisutnost jednog otečenog ležnja tijekom trudnoće može ukazivati na stanje koje se može liječiti, kao što je ozljeda gležnja ili hitnije stanje kao što je preklampsija. Uobičajeno je da se tijekom trudnoće javi oticanje gležnja, osobito tijekom trećeg tromjesečja. To je zato što mnoge trudnice doživljavaju edem. Edem je stanje koje karakterizira prekomjerno nakupljanje tekućine u tkivu osobe. Za trudnice, čimbenici kao što su zadržavanje vode i kemijske promjene u krvi uzrokuju da tkivo dobije i zadrži više tekućine. Također, Trudnica može doživjeti edem kada je rastuća maternica ometa cirkulaciju u nogama. Vena cava, koja je velika vena na desnoj strani ženskog tijela, odgovorna je za nošenje krvi iz donjih ekstremiteta žene natrag u njezino srce. Kako maternica raste, ona stavlja pritisak na šupljinu vene i usporeva povrata krvi. To uzrokuje zadržavanje krvi i gura tekućinu iz vena u tkivo njezinih gležnjava i stopala. Trudnica može smanjiti oticanje gležnja kombinacijom elevacije, pokreta, prehrane i pravilne odjeće i obuće. Primjerice, žena može podignuti noge i noge kad go cjedi ili leži. Također se može suzdržati od sjedenja ili stajanja dulje vrijeme. Trudnica bi trebala izbjegavati uske hlače, čarape, čarape ili cipele koje mogu dodatno promicati lošu cirkulaciju. Smetnje dobro uravnotežene prehrane i pijenja vode mogu također smanjiti oticanje gležnja. Dok je edem gležnja uobičajen kod trudnica, općenito ga karakteriziraju otečenost oba gležnja. Tipično, samo jedan natečen, gležanj tijekom trudnoće nije normalan. To je osobito istinito ako je otečeni gležanj bolan ili žena doživljava mekoću teleta ili nogu. Ako žena iskusi samo jedan natečen gležanj tijekom trudnoće, mogla bi patiti od ozljede gležnja, kao što je slomljen ili uganuti gležanj. Također može patiti od preklampsije, što znači da joj je visoki krvni tlak i da u njoj ima proteina. Preklampsija može biti blaga ili teška, ovisno o tome kada je u trudnoći razvija. Stanje samo prolazi s rođenjem djeteta, čimbeni koji može uzrokovati problem ako žena razvije preklampsiju nekoliko tjedana ili čak mjeseci prije roka. Kako bi zaštitila zdravlje žene i zdravlje njezine bebe, trebala bi posjetiti svog liječnika čim otkrije otečani gležanj.